Drugi broj revije za književnost i publicistiku literatu u izdanju Društva dubrovačkih pisaca predstavljen je u art radionici Lazareti pred brojnim posjetiteljima. Večer je bila posvećena nedavno preminulom Predragu Vušoviću Pređu. Naime, ovaj broj literata objavio je 7 Pređovih pjesama prvi put objavljenih, čime je vrsni i omiljeni dubrovački glumac, iako posmrtno, predstavljen i kao pjesnik. Bila je to još jedna večer sjećanja i zahvalnosti umjetniku koji je ostavio neizbrisiv trag svome voljenom gradu.